Živjela jednom jedna žena. Imala je posao, obitelj, slobodu. Voljela je i bila je voljena. Dane je provodila čineći nešto svakodnevno i nevažno u općem zakonu svemira, ali bila je sretna. Stopa rodnosti počela je drastično padati, a njen život dobiva novu svrhu. Ima samo jednu svrhu – zatrudniti. Zapovjedniku i njegovoj supruzi donijeti potomka na svijet. Zapovjednikovog potomka začetog pred njegovom suprugom, u mojoj utrobi. Plod moje utrobe koji ne pripada meni, jer više ni ja ne pripadam sebi. Ali što će se dogoditi ako ne uspijem? Moramo ponovo. Mi smo pale žene. Ne dajte svinjama da i vas njima amen. Se ovdje sviđa. Samo šuti i pravi Priman se glupa. Ga s radošću. Pod njegovim okom. Neka ovo bude upozorenje. Znamo da si bila kod njega. Je li prekasno? Neke su pronašle drugi izlaz. I lagala bih kad bih rekla da ne postoji žena koja nije pomislila da učini isto, ali moram vjerovati da ovo neće trajati zauvijek, da će ovome jednom doći kraj. Moram vjerovati da je ovo samo priča, jer ako je ovo samo priča, mogu joj sama odrediti kraj.